Poštovani gledatelji, nalazimo se u Opatiji, u Hrvatskoj, gdje se po treći put, a po prvi put u Europi, to baš u Hrvatskoj, organizira World Halal Day, odnosno svjetski dan halal. Iza nas su, kao što vidite, predstavnici raznih firmi iz Azije, Europe, sa Balkana, koji su predstavili svoje proizvode, a koji su halal certificirani. Poštovani gledatelji, nalazimo se ispred štanda Anna Maria Company, inače u Hrvatskoj jako poznatog proizvođača kave. Mi smo imali priliku da probamo malo prije kavu i mogu zaista reći kao veliki ljubitelj kave da je jako izvrsna. Mi razgovaramo sa Sinišom Topalovićem, inače menadžerom prodaje, jel da? Tako je. I eto, vi ćete nam reći na samom početku zašto se baš ova firma odlučila za halal standard. Koliko to znači u današnjoj trgovini? Pa u današnjoj trgovini ovoga doista je bitno da svi u biti proizvođači, a pogotovo recimo u tržištu kave, da se to ovoga odradi iz razloga toga što je halal certifikat, onaj koga dobije na svojim proizvodima, je zanimljiv, znači, za cijeli svijet. Ne samo, znači, u islamskom ovoga populaciji to, nego općenito, znači, ljudi ovoga gledaju da je izvor hrane, da je izvor čistoće, znači da je sve vrlo bitno, znači da su zadovoljeni svi tehnološki standardi. A pogotovo, znači, recimo za kavu, koja je ono konzument, znači, široko rasprostranjen diljem svijeta. Naravno, evo, mi smo u malo pređešnjem neformalnom razgovoru eto pričali sa vama o samom toku nastanka kahve, o vašem brendu koji je na tržištu u Hrvatskoj jedan od giganata pored Franka. To vi ste 25 godina na tržištu, pa eto, da kažemo, nije to baš nešto puno godina s obzirom na vaš uspjeh koji ste već dostigli. Pa evo, nama je baš ove godine, znači, 25 godišnjica firme, postojanja. Krenula se kao mala obiteljska pržiona i, znači, s godinama, s radom, trudom, znači, svih djelatnika, a i naših, znači, vlasnika kompanije ovoga, smo evo došli na to zavidno drugo mjesto ovoga u Hrvatskoj i jednostavno nadamo se i hrlimo prema naprijed. Znači, nismo zadovoljni s tim ovoga, možemo još naravno i bolje rezultate postići ovoga što svakim danom i radi, ne? Pogotovo, znači, sa lansiranjem novih proizvoda, sa konstantnošću kvalitete. Ono što je nama najbitnije, znači, da je naš potrošač zadovoljan, ne? Eto, hvala vam na ovom razgovoru i želimo vam puno sreće. Hvala vama i nadamo se da ćemo se opet sresti na ovakvim manifestacijama. Poštovani gledatelji, nalazimo se ispred štanda mesne industrije Gavrilović, također jedna od mesnih industrija koji imaju halal certifikat. Preko 300 godina obiteljske, odnosno porodične tradicije, koliko smo uspjeli da saznamo, probali smo vaše proizvode, zaista su izvrsni. Pa eto, na samom početku recite nam koliko za vas znači halal certifikat, odnosno halal standardi, i zašto ste se odlučili da svoje proizvode halalom certificirate? Ovako, mi čim smo imali priliku certificirati naše proizvode, mi smo to još učinili 2010. godine. Tako da mi smo primijetili da je velika mogućnost širenja tržišta ukoliko dobijemo taj certifikat i mi smo prilagodili naravno proizvodnju i sad se trudimo naravno i plasman naših proizvoda na tržište baš zbog tog halal certifikata. Vaši proizvodi su uglavnom, znači, zastupljeni u Republici Hrvatskoj, jel da? Eto... Ne, mi izlazimo i van. Naravno, mi izvozimo u Sloveniju, u Austriju, Njemačku, Australiju, Kanadu, Švedsku, Englesku, tako da mi stvarno plasiramo naše proizvode svuda, gdje god možemo. Sada, evo, baš smo zato i jesmo na ovome, sajmo baš da plasiramo i na istočno tržište i nadamo se da ćemo uspjeti u tome i da će ljudi prepoznati ovu kvalitetu, jer mi doista radimo sa vrhunskim namirnicama, po staroj recepturi, stvarno je onako, kogod je došao, svi su bili oduševljeni. I zaista se to i primijeti pri samoj zakusti. Eto, mi vam želimo puno sreće, Hvala. Želimo vam puno uspjeha i hvala vam na razgovor. Hvala vama.
zove Mane Zganić, dolazim ispred Croatia osiguranja, koje je poznato također i u vašim krajevima pod Millennium osiguranje. Croatia osiguranje je najstarije osiguranje u regiji koje djeluje od 1884. godine. Za ovaj potez smo se mi odlučili tako što smo početkom godine potpisali ugovor sa uvaženim muftijom da se obavezujemo osiguranje islamske zajednice u Hrvatskoj, kompletne islamske zajednice u Hrvatskoj, znači imovina, pokretnine i nekretnine. Također smo se obavezali da ćemo biti marketinški sponzori kroz sve manifestacije koje bude islamska zajednica u Hrvatskoj radila. Sad planiramo proširiti također i na Bosnu i Hercegovinu, Srbiju i Crnu Goru, što nam je iz velikog interesa i značaja. Croatia osiguranje je bitno osiguranje i mi smo jedni od glavnih sponzora ovdje. Halal znači za nas puno, jer tu su jako velike firme koje imaju halal proizvode koje izvoze na arapski dio tržišta, hrvatske firme koje mi naravno osiguravamo, podupiremo. Tako očekujemo povrat arapskih firmi koje budu dolazile na naše tržište da napravimo. To je uzajamna jedna suradnja i mislim da je ovo jedan veliki uspjeh i za našu kuću i za islamsku zajednicu, jer i mi smo brend i oni su brend, tako da je to nešto što je jako bitno i ovim putem bih želio pozvati i u Sanđaku da ovaj Millennium osiguranje će napraviti poseban program za njih gdje ćemo evo vidjeti šta možemo i tamo učiniti. Organizatori ovog Halal dana su prepoznali društvo Naša djeca Opatija kao udrugu koja puno ulaže i poboljšava život djece u gradu Opatiji i općenito Primorsko-goranskoj županiji, te su odlučili udio od kotizacija odvojiti za donaciju za naš program Kolibrić i za djecu s teškoćama u razvoju. Znači, igraonica, radionica Kolibrić za djecu s teškoćama u razvoju. Osim nekakvih radionica za samu djecu, ima i predavanja i radionice za roditelje kako bi se što bolje olakšalo i uključilo njihovu djecu u društvo. Novac koji su nam donirali utrošit ćemo u nabavku didaktičkog materijala koji nam nedostaje, elemenata za senzornu sobu, za kupovinu LCD televizije, da djeca mogu lakše učiti i steći motoričke sposobnosti i tako. Poštovani gledatelji, sa nama je gospodin Mohamed Džina, jedan od glavnih kreatora World Halal Day, odnosno Svjetskog dana halala. On će nam doduše na engleskom jeziku reći par riječi o samoj ideji osnivanja ovog Svjetskog dana i ove manifestacije. Mr. Mohamed. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. We are really happy to be here in your country. And particular to this city, we are enjoying the hospitality of the Muslims, the non-Muslims. You people did a great job. We are congratulating you for all your efforts and your success. May Allah will reward you all your success further, inshallah. Thank you very much. Thank you so much.
Farmer Health je organizacija koja okuplja sve najjače zdravstvene institucije, hotele, turističke agencije i normalno turističke zajednice. I mi promoviramo zapravo zdravstveni turizam na našem području. Za prisustvovanje na ovoj konferenciji odlučili smo se zbog toga jer je zapravo halal tržište jedno od najrazvijenijih na svijetu i voljeli bi naše članice uputiti i ka tom tržištu između ostalog. Ja sam Mateja Burmas iz tvrtke Arba Komerc. Arba Komerc, inače firma sa sjedištem u Zadru, a pogon je u Labinu. Proizvodimo inčune, znači slane inčune, marinirane inčune i to se znači proizvodi po halalu i pravilima. Imamo certifikat već nekoliko godina i znači bitno nam je da ga imamo radi toga da se možemo predstaviti na drugim tržištima osim ovih naših klasičnih, tradicionalnih. Ja sam Izudin Mujkić, pčelar iz Velike Gorice. Pčelarstvom se bavim negdje 13-14 godina. I prije 10 godina sam položio za pčelara jer me to zanimalo. Za halal, za način za halal proizvodnju meda sam se odlučio prije jedno 2-3 godine kad sam saznao za to. Jer me privlači tržište, imam namjeru proširivati pčelinjak. I ovo mi je probni sajam, prvi put sam na sajmu, izlažem. Tako da probam nešto i izvesti vani po možda povoljnijim cijenama ako se bude dalo i tako. A što se halala tiče, bio sam na predavanju. To vam je oni koji se kuže u hranu, u ugostiteljstvo, nadogradnja HACCP-a, gdje su uključeni još islamski vjerski uvjeti po kojima se mora proizvoditi. Morate biti jako pošteni prema kupcu, ne smijete ga varati, to ulazi jer je to onda haram po islamu i tako. To je glavnina toga. I ne smije biti normalno dodira halal hrane sa alkoholom, to se strogo pazi. Higijena je dignuta na stvarno visoki nivo, sve se kontrolira i tako. To vam je u biti to, evo. Poštovani gledatelji, nalazimo se i ispred štanda Podravke. Ona je glavni sponzor ove manifestacije, odnosno zlatni sponzor ove manifestacije i mi ćemo razgovarati sa direktorom prodaje zaduženom za Dubaj, gospodinom Vedranom. Evo, on će nam se ukratko predstaviti, reći nam, eto još jednom, čime se Podravka bavi, o plasmanu na internacionalno tržište i zbog čega je za ovu firmu bitan halal certifikat. Evo, hvala lijepa. Evo, kao što smo čuli u uvodu, ja sam Vedran Kelek, Podravka Gulf Dubai. Mi iz Dubaja pokrivamo teritorij Sjeverne Afrike, Bliskog istoka, uključujući i Tursku i Iran. Podravka Gulf u Dubaju trenutno
evo, ima 50 proizvoda u vlastitoj distribuciji, a sa partnerima na svakom od tržišta koje smo evo u dosadašnjem vremenu, od kada smo osnovani posljednje 2 godine, pokrili 10, imamo raznovrsni asortiman proizvoda. Vrlo vjerojatno, evo već svi znamo, Podravku kao dugogodišnji tradicionalni proizvođač i jako uspješna kompanija na našim prostorima, osnovana 34. godine. U ukupnom portfelju proizvoda imamo preko 1000 različitih varijanti proizvoda u preko 30 kategorija. Od proizvoda koje smo certificirali halalom u 4 naše tvornice imamo 130 proizvoda. Ono što je bitno je da na tržištima Bliskog istoka, Sjeverne Afrike, proizvodi koji nudimo su halal proizvodi i eto, očekujemo vrlo brz rast prodaje. To smo i doživjeli u posljednjih 2 godine koliko Podravka djeluje u regiji Bliski istok i Sjeverna Afrika, tako da evo, u budućnosti očekujemo i puno dobrih rezultata i svakako ova manifestacija nam u tome svemu pomaže, jer smo i ovdje stekli neke jako dobre kvalitetne kontakte sa poslovnim ljudima iz naše regije ili iz malo šire regije. Eto, hvala vam na ovom kratkom, ali jako bitnom razgovoru i želimo vam puno uspjeha u daljem radu i plasmanu na internacionalno tržište. Hvala vam, hvala lijepo. Thank you.